Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje Dnevnik N1. Veliki gubitak za hrvatsku glazbu. U 67. godini umro je Aki Rahimovski, frontman Parnog Valjka. U tom bendu pjevao je 46 godina i ostavio za sebe legendarne hitove. Život je kao bombonjera. Nikad ne znaš šta ćeš dobiti. U Dnevniku još pogledajte. Rezultati popisa stanovništva još više povećali razlike između izbornih jedinica. Oko 150.000 građana, razlika između najveće i najmanje. Ustavni sud ponovno traži izmjene zakona. I danas gotovo 17.000 novozaraženih COVID-om u Hrvatskoj, velike gužve na testiranjima. Nakon vijesti o preminulom dječaku u klinici Fran Mihaljević, čekaju se rezultati obdukcije. Nakon najave promjene načina odvoza i naplate otpada u Zagrebu, provjerili smo kako sličan model funkcionira u obližnjem Dugom Selu. Mafija pripremala atentat na predsjednika Srbije, tvrdi tamošnji MUP. Vučić za večeras najavio izvanredno obraćanje građanima. Marin Čilić plasirao se u osminu finala Australijan Opena. Hrvatski rukometaši večeras na Euru igraju presudnu utakmicu protiv svjetskih prvaka Danaca. Tužna vijest potresla je sve ljubitelje roka. U 67. godini umro je Aki Rahimovski, legenda Parnog Valjka. U tom bendu bio od njegovog osnivanja 1975. godine. Aki umro iznenada u Novom Mestu u Sloveniji. Sućut obitelji uputili su predsjednici Republike i Sabora. Ovako je izgledao svaki koncert Parnog Valjka. Pune dvorane i publika koja hitove pjeva zajedno s Akijem Rahimovskim. Kad publika odobri ono što radiš, onda je to najljepše. I kad vidite publiku, grle se, ljube se, puno ljubavi na našim koncertima. Sad već mogu se pohvaliti četvrta generacija. Znači, od 8 do 80. Ne, tako da, da jednostavno svi koncerti su baš puni ljubavi. Javnost je o smrti obavještena na službenoj Facebook stranici Parnog Valjka. Naveli su da je Aki zauvijek zaspao. On se prije 3 godine oporavio od moždanog udara, a jutros mu je pozlilo u Novom Mestu. Rahimovski je u Parnom Valjku bio od osnivanja benda 1975. Albumi se prodaju u milijunskim nakladama, a okosnica benda uvijek je bio njegov odnos s Huseinom Hasanefendićem Husom. Zahvaljujući Husu. Hus, neću reći da mi je kog brat. Ili, Hus je Hus, a ja sam ja. Tako je. I mi živimo zajedno, skupa. Mislim, cijeli život smo zajedno, malte ne. Yeah. 44 godine, to nije malo. I jednostavno, on kroz mene, ja kroz njega smo se nadopunjavali. Vijest o smrti Akija Rahimovskog potresla je i Bajagu. Postalo je teško iz dana u dan opraštati se od ljudi koji su stvorili ovdašnju rock, pop, jazz i generalno urbanu muziku i uopće umjetnost. Ovo s Akijem me baš pogodilo, poznavao sam ga više od 40 godina. Ne možeš se pomiriti. Aki nije nestao u našim srcima i u srcima ljudi koji vole njegovu muziku. Dok je tih pjesama, ljudi će ga pamtiti, a to će biti jako dugo. Obožavatelji su se na društvenim mrežama krenuli opraštati od legendarnog pjevača. Puni emocija prisjetili su se uspomena koje ih vežu na vremena Akijevih nastupa. Predivan čovjek. Po čemu ćete ga se najviše sjećati? Po pjesmama, predivnim pjesmama. Bal u Ljubljani. Kad sam bila mlada, taj period je bio vezan uz te pjesme. Ona moja pjesma lagana, no predivne su mu pjesme, zaista, tako mi je žao. Kalima postoje bolji pjevač na ovim prostorima od njega, teško. Super imaju pjesme i uvijek je bilo ono. Vesel, raspjevan i tako. Dobra mušterija u Novaljina, u Ribarnici, tako.
Prije 2 godine Parni Valjak napravio je veliku turneju u povodu 44 godine postojanja. Danas je jasno da su to bili zadnji njihovi koncerti. Život je ko bombonjera. Nikad ne znaš šta ćeš dobiti. Za malo nježnost na sve ću pristati. Za malo nježnost da mogu zaspati. U sjećanje Nakija Rahimovskog nakon Dnevnika prikazujemo izdanje emisije Impuls u kojoj su 2020. godine gostovali Husein Hasanefendić Hus i Aki. A sad Skype-om iz Šibenika uključujemo novinara i glazbenog kritičara Večernjeg lista Samira Milu. Dobra večer, Samire. Uvijek se prigodno govori o veličini pokojnika, no Parni Valjak i Aki Rahimovski uistinu su ostavili ogroman pečat na glazbenoj sceni Hrvatske, ali i bivše Jugoslavije. Što bi izdvojio iz te bogate 46 godina duge karijere? Dobro večer, Ilija, i evo, drago mi da se vidimo, ali uvijek se nekako vidimo u ovim teškim prigodama. Zadnji put smo i govorili kad je umro pokojni Oliver. Sad je eto prigoda za ovu tužnu vijest koja je sve nas zaista iznenadila, razočarala, rekao bih, jer kao i kad sam govorio o smrti Oliverovoj, nekako imamo osjećaj da te glazbene veličine ne umiru jer su s nama od malih nogu. Evo, 1975. godine je počeo Parni Valjak s karijerom. Aki je cijelo to vrijeme bio u tom bendu, donijeli su toliko puno pjesama. Svako ima neku omiljenu pjesmu, bez obzira voljeli ili ne voljeli Parni Valjak, neko će uvijek izdvojiti neku pjesmu koja mu se sviđa iz tog benda. Teško je sad u ovih nekoliko minuta reći neke najvažnije stvari iz njihove karijere, jer zaista je toga bilo puno. Možda samo da naglasimo, evo, da je Aki u biti u Nišu, a odrastao u Skoplju gdje je završio i glazbenu školu, a upoznao ga je na jednom koncertu u Zagrebu u Hus 1975. kad je Aki sa tadašnjim bendom Thor nastupao, i on me vidio Hus kako je i govorio u jednom intervjuu da ima nešto u tom malom, i on me bio tako malo divlji rokerski na stage-u, i on ga je doveo onda prvu grupu 220, poznata je činjenica da je grupa 220 preteča u biti Parnog Valjka nakon odlaska Drage Mlinareca. Oni su ostali u tom bendu, ali već te 75. su osnovali Parni Valjak, svojevrsni odgovor na Bijelo dugme. Imali su inače istog menadžera Vladimira Mihaljeka Mihu. Zanimljiva je činjenica isto da su oni vidjeli onda Akija na tom koncertu, a kasnije su se dali u potragu za njime i našli su ga, to mi je isto jedan put pričao Hus, u Jajcu. Prvi put ga je uspio naći, oni Miha su valjda došli u nekakvu gostionu gdje je svirao Gaže, Aki, i doveli su ga u Zagreb. A taj prvi put kad je Aki došao u Zagreb, još jedna zanimljivost, je bio potres u Zagrebu, kao da je najavio potrese koje će na glazbenoj sceni izazvati taj velikan hrvatske glazbene scene. Evo, sam si spomenuo odnos Akija i Husa, dakle od prvih dana zajedno u Parnom Valjku, evo, do samog kraja. Rijetki su bendovi gdje je to tako uistinu trajalo bez trzavica. Mislim, ako ih je bilo, prevladali su. Mi to nismo znali, da. Da, koja je tajna njihove takve dugovječne suradnje karijere? Evo, možemo čuti u ovoj emisiji nakon Dnevnika, Aki je za Husa rekao da on pater familija s Parnog Valjka. Pa da, u biti Hus stoji za svih pjesama, kao što znamo, grupe Parni Valjak, i on ih je i pisao nekako. Znao je da će ih Aki najbolje interpretirati, ali evo, zanimljivo još činjenica, samo mi to dozvoli da kažem još, da oni su biti tek sa trećim albumom postali popularni. Prva dva njihova albuma je kritika sasjekla, kao što znamo. Dođite na show, prvi album izašao je za beogradsku kuću PGP RTB, tek sa trećim albumom Gradske priče i velikim hitom Stranica dnevnika oni su biti postali popularni širom bivše Jugoslavije. I tek onda u biti kad je Aki pustio svoj fenomenalni glas, mogli smo spoznati veličinu tog benda koji će vladati na sceni punih 40 godina. I ono što si eto i sam kazao, oni su se znali u dušu, i Hus je znao onda kakve pjesme može pjevati Aki, a vjeruj mi, nije bilo boljeg vokala za takve pjesme od njega. I još jedna stvar koja je jako bitna za Parni Valjak, oni su uvijek bili pojam za sve bendove, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj bivšoj Jugoslaviji što se tiče koncerata i produkcije. Njihova produkcija na koncertima
je na svjetskom nivou. Nažalost, najavili su novu turneju koja je trebala početi 18. veljače u Pazinu i trebali su sad u iduća 4 mjeseca svirati u najvećim dvoranama, u Spaladium arenu u Splitu, u Zagrebačkoj areni, na Tvrđavi Svetog Mihovila u Šibeniku. Eto, nažalost, do toga neće doći, vjerujem da je ovo i kraj parnog valjka, jer teško da bi iko mogao Akija zamijeniti na mjestu tamo gdje pala ovaj klub. Nezamislivo je da ga neko zamijeni. Rahimovski je brižno čuvao privatni život za sebe, ali evo, znamo da je prije 3 godine preživio moždani udar, a potom 3. put postao otac. Tako je, on se i 3 puta ženio, mislim Aki je svoj privatni život brižno čuvao od javnosti i znamo da iz prvog braka ima sina Kikija Rahimovskog, isto fenomenalnog pjevača koji je naslijedio njegov glas i po meni jedan od najboljih popjevača isto ove mlađe generacije. Iz drugog braka ima isto čer Dinu, ali zanimljivo da je bio u tom braku 40 godina, a niko praktički nije ni vidio tu njegovu drugu suprugu, praktički je uvijek bila nekako iza očiju javnosti, nismo znali ni kako izgleda ni ova 3. supruga, znali smo samo da je mlađa od njega 37 godina, ako se ne varam. 27, i da je ovaj, pardon, 27, da, krivo sam, da. I da je živi u Sloveniji s njom. Da, evo, tu je na kraju, da, nažalost, i preminuo u Novom Mestu. Ne znamo jesu li to posljedice tog moždanog udara kojeg je preživio prije 3 godine, ali danas nas je... Mi smo doznali u Večernjem listu da je prošli tjedan, ako se ne varam, da su ugrađena 4 stenta, to je iz danas smo saznali iz krugova bliskih njemu, tako da su nadali se da će s tim problemom on možda da će ti problemi biti iza njega. Je li to sad bio uzrok smrti, zaista ne znam, ali koliko nećemo nagađati. Ali evo, imao je tih kardiovaskularnih problema pred kraj života. Krasio ga je specifičan vokal, sam si rekao, nitko te pjesme ne bi bolje od njega otpjevao. Pa evo za kraj, koje pjesme bi ti osobno izdvojio? Pa meni su možda 2 njegove najbolje na koje se svaki put naježim i mogu ih slušat uvijek u svakom trenutku. Sve još miriše na nju i Jesen u meni. To Aki je, kako je Aki pjevao balade, ne može niko otpjevat. I te 2 pjesme su meni možda najdraža od svih iz parnog valjka. Hvala lijepa što si se uključio ovim tužnim povodom. Bio ovo novinar i glazbeni kritičar Večernjeg lista Samir Mila. Pozdrav. 150 tisuća građana, tolika je prema procjeni N1 razlika u broju stanovnika najveće 7. i najmanje 5. izborne jedinice. Uz ogradu da je riječ o okvirnoj procjeni, budući da granice izbornih jedinica dijele neke zagrebačke gradske četvrti, a još nemamo podatke za broj stanovnika po mjesnim odborima. Tako u ovom trenutku teško precizno znati koliko primjerice stanovnika Podsuseda prema novom popisu stanovništva spada u 7. a koliko u 1. jedinicu. No i to je sasvim dovoljno da se postavi pitanje hoće li i kada napokon vlast uskladiti izborne jedinice na način da glas svih birača vrijedi približno jednako. Nisu ih poslušali svih ovih 12 godina, pa nakon što je drastičan pad stanovnika produbio problem izbornih jedinica u kojima svaki glas ne vrijedi isto, Ustavni sud najavljuje novi pokušaj. Ustavni sud očekuje da će Hrvatski sabor postupiti po njegovom izvješću o uočenim pojavama neustavnosti i nezakonitosti u odnosu na izborne jedinice iz 2010. godine. S obzirom da po tom izvješću nije postupljeno, a uočene pojave i dalje egzistiraju, o tome će Ustavni sud raspravljati i odlučivati prije sljedećih parlamentarnih izbora. Prema najnovijom popisu stanovništva i naglašavamo okvirnoj procjeni N1 televizije, u 4. izbornoj jedinici primjerice je najmanje stanovništva oko 330 tisuća, a u najvećoj 7. oko 480 tisuća, što je razlika od 150 tisuća. Drugim riječima, zastupnik u 4. izbornoj jedinici predstavlja oko 23,5 tisuća stanovnika, dok zastupnik u 7. predstavlja oko 34 tisuće stanovnika. Okvirno to je razlika od 10,5 tisuća, a zakon kaže dozvoljeno je samo plus minus 5%. Mi nemamo točan izračun, ali možemo dakle pretpostaviti da će se ta nepravda produbiti, zato što su naši radovi pokazali dakle da glas u nekoj jedinici vrijedi više od glasa recimo na jugu, dakle da glas u Slavoniji vrijedi više, tako da taj odlazak sigurno da bi dodatno produbio tu nepravdu. Nijedna vlada dosad, niti HDZ-ova, niti SDP-ova, nije reagirala na uputu Ustavnog suda, a stručnjaci dugo upozoravaju da nejednakost utječe na izborni rezultat. GONG je prije 2 godine objavio analizu profesora Čulara. I zapravo je ta analiza pokazala
da bi konkretno HDZ-u na ovim posljednjim izborima nedostajala dva mandata za saborsku većinu. Pod uvjetom, naravno, da su jedinice bile u skladu sa zakonom, a one to nisu bile. Prijedloga modela promjene je mnogom svojima gongali i gotovo sve političke stranke koje su složne da se nakon rezultata popisa stanovništva nešto treba promijeniti do izbora 2024. I u tom smislu očekujem reakciju izvršne vlasti, reakciju parlamenta, reakciju političkih stranaka, mi ćemo reagirati, a očekujem i reakciju Ustavnog suda. Tako da bi bilo bolje da se i bez reakcije Ustavnog suda nejednakost u vrijednosti glasa uklone. Dakle, Ustavni sud bi trebao zauzeti stav, to je pitanje koje vi mediji trebate postaviti Ustavnom sudu, hoće li zauzeti stav da neće priznati legalnost i ustavnost izbora ako do sljedećih izbora vladajuća većina, odnosno Hrvatski sabor, ali naravno vladajuća većina ne izmijeni zakon o izbornim jedinicama i ne sredi popis birača. Pitanje o izbornim jedinicama sustiglo je još jučer premijera Plenkovića. Predlaže izmjenu izbornog zakona. Hoćete li mijenjati izborni zakon i ako da, kako bi te izborne jedinice u budućnosti trebali izgledati? Ne znam, nisam uopće vidio tu informaciju. HDZ za sad nema tome što dodati, a Ministarstvo uprave poručuje da će analizirati sve podatke koji se tiču izbornog sustava nakon što popis stanovništva postane služben. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Gost dnevnika je politički analitičar Karlo Jurak. Dobrodošli. Evo, Ustavni sud je i danas u odgovoru na naš upit rekao da će raspravljati i donijeti zaključke te požuruju vladu da napokon usklade izborne jedinice, o čemu su prvi put još 2010. poslali upozorenje. Očekujete li da će ovaj put se to i dogoditi? Evo, dobar večer vama i gledateljima. Ja mislim da će se to morati dogoditi zbog toga što premijer može reći da on nije ništa vidio o tome, da nema pojma, ali to pitanje će ga sustići kad tad. Mi sad vidimo jedan ogroman nesrazmjer koji se više stvarno ne može ignorirati ako želimo govoriti o legitimitetu političkog sustava koji imamo. Da, to je puno više od onih 5% koliko se dopušta. Ako gledamo ovo, da peta i sedma su oko 150 tisuća građana razlike. Da, i onda vam se postavlja to pitanje koliko glas vrijedi u petoj, a koliko glas vrijedi u sedmoj ili u desetoj izbornoj jedinici. To su veliki, naravno, problemi onda i za legitimitet vlasti, a da i ne govorimo o tome koliko same te izborne jedinice, kao što možete vidjeti na primjeru Zagreba, koji je podijeljen na 4 izborne jedinice, jednostavno nisu funkcionalne cjeline. Nemoguće je čak i na stranu broj stanovnika, nema nikakvog uporišta da vi ako živite na Jarunu glasate zajedno sa onim u Novom Vinodolskom ili da ako živite, ne znam... To je ta upravo najveća sedma jedinica od Samobora, jedinica, da. Zapadni dio Zagreba, pa Gorski Kotar do Novog Vinodolskog. Tako dakle, je, da. I onda ako ste na Jarunu, a vi živite... Ali evo, SDP ne ide u smjeru da bi mijenjao granice izbornih jedinica, nego kažu granice uvijek nezgodno, teško mijenjati, oni bi mijenjali broj zastupnika, odnosno prilagodili tome da nema svaka izborna jedinica 14 zastupnika, kažu neka 12, neka 14, neka 16. A gledajte, SDP nikada ne ide sa idejama koje bi značajno odstupale od nekakvog mainstreama hrvatske politike. Dakle, to je doista oporba na svom minimumu. Nikada oni, kada bi trebalo jače zatalasati na nekakvom ozbiljnom pitanju, a pitanje izbornih jedinica, pa onda i pitanje decentralizacije, svakako ozbiljno pitanje, oni tu nikada jasna rješenja ne nude, zbog toga jer i njima na neki način odgovara taj sustav. Je li to razlog da ni oni nisu išli u promjene izbornih jedinica, ani HDZ? Kažem, 2010. još Ustavni sud to zatražio. Ja mislim da je. Dakle, tu ne postoji ono što se naziva političkom voljom, a pitanje je jedno od krupnih pitanja. Kažem da nemamo ni problem sa stanovništvom kakav imamo, da je nejednako. Mi jednostavno u tim izbornim jedinicama, i to je meni ključan argument, ne vidimo funkcionalne cjeline. Kako komentirate zadnje istupe premijera Plenkovića evo ovog tjedna, koji govori o ljudima koji demontiraju državu zato što kritiziraju vlast ili državne institucije, pa do načina na koji novinarima poručuje da nema priče oko stana šefa njegovog ureda, da je tu game over i da on nije nervozan? Pa meni nije jasno zašto on je nervozan. Dakle, ako vi imate više puta potrebu reći da niste nervozni, očito jeste nervozni. Po mnogim pokazateljima, političkima, sada nema izbora, oporba je rascjepkana, oporba je među sobom posvađana, uopće se ne nazire mogućnost da bi se njemu srušila parlamentarna većina, barem po ovome što mi vidimo.
na prvi pogled, vjerojatno i na drugi pogled, jednostavno vam ne može biti previše jasno zbog čega je on nervozan. Je li, kao što neki špekuliraju, možda nezadovoljstvo unutar samog HDZ-a? Ima li uopće razloga za to? Ja ne vidim koji bi bio razlog za nezadovoljstvo sad unutar same stranke. Dakle, on je frakcijski pobjedio sve što se moglo pobjediti u HDZ-u. Događa li se nešto možda na terenu? Što je onda razlog? Osjetljivost na kritiku? Pa, osjetljivost na kritiku je sigurno. Ja mislim da je on jedan od političara koji je, kada je ulazio u politiku, očekivao da će biti mnogo omiljeniji od strane medija, da će ga mnogo više paziti i maziti i da će se neke njegove politike i to kako predstavlja izvjesne politike naći na bolji odjek u medijima. I jasno, sa vremenom, ono što bi ga eventualno moglo opravdati je da što god mislili o njegovim politikama, posao premijera u više strukoj krizi u kojoj živimo nije lagan. To je jedno što ga može opravdati, međutim to je ono što je sam ti, odnosno što je sam teret te dužnosti. On ističe da možda se nedovoljno naglašavaju pozitivne vijesti, pa je sam evo danas objavio da je prosječna mjesečna plaća u Hrvatskoj porasla s 5600 kuna, koliko je bila na početku njegovog mandata, na 7300. Te je na Twitteru Plenković ustvrdio da je Hrvatska prebrodila COVID-19 krizu, misli na ekonomsku. Znamo da je pobjedu nad koronavirusom proglasio još u proljeće 2020. Da, ja sam htio reći, to je ja mislim slično proglašavanje pobjede. Ja se nadam da ako je ono proglašavanje pobjede u svibnju 2020. bilo tragedija, da ovo neće biti opet tragedija, da će biti eventualno farsa zbog toga što upravo nas slijedi najveći ekonomski izazov od inflacije, od poskupljenja, od toga što mnogim, da se vratim na ovu početnu temu, u mnogim područjima koji bi trebali biti gospodarski vrlo aktivnima, ima sve manje stanovništva, što ne postoje jasne razvojne politike za dijelove Hrvatske u kojima dolazi do pojačanog iseljavanja. Dakle, mi imamo ogroman čitav niz gospodarskih problema za koje ja ne vidim uporišta u premijerovom optimizmu. Vidjet ćemo. Da. Pri kraju, kako komentirate predsjednika, evo prije 2 godine izabran, posljednji Krodemosko pokazuje da je u te 2 godine izgubio dio birača na lijevom centru, a dobio na desnici. Gdje ta politika može dalje ići? Ja sam vidio jučer to istraživanje. Ono pokazuje neku tendenciju, kao i što svaka istraživanja, trebate gledati te tendencije. Ta tendencija je da on nešto malo gubi tih lijevih birača, kako ste rekli, malo dobiva neke desne. Međutim, vi možete također vidjeti da on i dalje ima najveću potporu među biračima stranaka ljevice i lijevog centra i centra. Da je došlo od tog malog ali pomaka... Ali padam u centru potpora. Ali gledajte, ne čudi da je došlo od tog nekog malog pomaka s obzirom na njegove izjave i politike kojima je nastojao zahvatiti široko. Ja ipak za sada, još nakon ove 2 godine, ne bi precijenio rezultate tog istraživanja zbog toga što bez obzira što ćete vidjeti kako kroz razne analize, kolumne, da njega jako često kritiziraju lijevi autori, lijevi kolumnisti, lijevi analitičari, zbog ovakvih onakvih politika da se on približava desnici i tako dalje, velike razlike između te skupine ljudi, nekakvog možda i lijevog civilnog društva i tradicionalnog biračkog tijela u Hrvatskoj koje glasa za stranke lijevo od centra. Velike razlike između toga. Ja mislim da bi i analitičari trebali osvijestiti da ne korespondira ta podjela na lijevo i desno među takozvanim običnim narodom onako kako si oni to zamišljaju. To bi još nadodao. Da moramo... Ali kad gledate sve što radi ove 2 godine, možete li zaključiti koji mu je cilj? Njegov cilj je u jednoj izvjesnoj mjeri obračunati se sa određenim pojedincima i skupinama koje su ga još dok je bio premijer kritizirali. Koji su kasnije po njegovoj prosudbi mu bacali klipove pod noge, nazivali ga gubitnikom, ovakvim, onakvim. Tu ću dati jedan primjer. On je mnogo napadao i prošle i pretprošle godine gospodina Puhovskog. Dakle, on je bio jedan od onih koji jako često su govorili da Milanović dalje više nema šanse u politici. Mnogo toga kod njega je, po mom sudu,
osobni obračun s određenim pojedincima. Osveta čak. Jedna, da. Sigurno postoje elementi toga. A drugo je ovo što vidite u slučaju, u slučaju HDZ-a, što sam jednom i rekao, ja mislim, kod vas u emisiji, on tim istim HDZ-ovcima koji su sad možda obukli drugačije odijela, malo ušminkaniji, ne samo što se tiče lidera stranke, nego i što se tiče ostalih pojedinaca u toj stranci, su njemu svojedobno, dok je bio premijer, i plinske boce i šatore razvijali. I tu postoji jedan pokazatelj. Ja ću sada vama reći da vi nemate monopol nad Hrvatskom i nad hrvatskom politikom. I onda se u tome, u toj cijeloj bici koja ima i političkih i osobnih razloga, on dobiva s vremena na vrijeme saveznike koji se onda razlikuju možda od ljevice, preko centra, preko nekakvih nedefiniranih, pa čak i do desnice. Imamo još 3 godine da shvatimo kojim je cilj. Hvala najljepša, gospodine Jurak. Hvala vama. I danas oko 17.000 novozaraženih COVID-om u Hrvatskoj. Nakon jučerašnje vijesti o smrti 11-godišnjeg dječaka, još uvijek se čeka nalaz obdukcije. Smrti djece oboljele od COVID-a su rijetke, no ipak ih je zabilježeno 7 od početka epidemije u Hrvatskoj. Na punktovima za testiranje uobičajen prizor, gužve i vikendom, a pozitivnih sve više. Jesmo li postigli nekakav plato, to ne možemo još zaključivati. Ono što pozorno pratimo, to je i broj hospitaliziranih. Zadnjih 3 dana vidimo lagani porast u broju novo zaprimljenih, danas 246. Situacija u bolnicama zbog omikrona još uvijek ne zvoni za uzbunu, no od posljedica COVID-a preminulo je 36 pacijenta. Među njima 11-godišnje dijete. Točan uzrok smrti bit će poznat nakon obdukcije. U Klinici za infektivne bolesti u Zagrebu pojasnili su kada djeca zahtijevaju hospitalizaciju. Rijetko hospitaliziramo djecu zbog COVID-a, dakle to ono što je zapravo dobro, da većina djece se može observirati kroz dnevne bolnice, pa čak i redovitim kontrolama kroz nekoliko dana, a oni koji se hospitaliziraju, to su ili djeca sa određenim komorbiditetima u najvećem broju slučajeva, ili su djeca najmlađe životne dobi. Ima i onih situacija gdje djeca nisu teško bolesna, gdje nemaju neki komorbiditet. Fatalan ishod kod djece zbog komplikacija bolesti dogodi se u 0,01%, odnosno 0,02%. Ovisno o starosnoj dobi, pokazuju podaci za Hrvatsku od početka pandemije. Mi do sada imamo zabilježeno 7 smrtnih ishoda u djece, ali sa izuzetkom ovog preminulog djeteta jučer, ovih ostalih smrtnih ishodi su u stvari praćeni sa teškim kroničnim bolestima. Samo u prva 3 tjedna ove godine detektirano je više od 25.000 pozitivne djece iz dječje bolnice u Klaićevoj. Kada je riječ o komplikacijama, najčešće se susreću s MIS-C-om, pretjeranim imunološkim odgovorom koji se javlja isključivo uz COVID. Da može biti izuzetno ozbiljan i, nažalost, kod određenog broja djece rezultirati i smrtnim ishodom. On nije jako čest. Medijan, kad se najčešće javlja, su djeca koja su negdje stara između 8. i 10. godine. Ukoliko se na vrijeme takva bolest prepozna, adekvatno liječi, doći će do izlječenja. Kod većine djece bolest se manifestira blagim ili nikakvim simptomima. Ipak, taj isti COVID, kako za velike, tako i za male, još uvijek nije obična prehlada. Anja Perković, N1 Zagreb. Puno je reakcija na jučerašnju najavu zagrebačkog gradonačelnika da će se odvoz otpada od ljeta naplaćivati prema količini vrećica za svako kućanstvo. Dok mnogi zbrajaju, računaju koliko će tada mjesečno plaćati Čistoći, provjerili smo kako sličan model funkcionira u zagrebačkom susjedstvu, Dugom Selu. Kada govorimo o pravilnom odvajanju otpada, ovdje imamo tipičan primjer kante za bio otpad, pa poslikate unutra što se nalazi u toj kanti za bio otpad. Tu bio otpada nema. I to nam je veliki problem. Gradonačelnik sela s 18.000 stanovnika inače nije od onih koji zapomažu. Kad je riječ o odvozu smeća, Dugo Selo nekoliko je koraka ispred susjednog grada sa 770.000 koji sebi voli tepati da je metropola. Pred zgradama niču jednoruki džekovi koji na dodir kartice gladno gutaju vrećice s miješanim komunalnim otpadom. No za preodgoj građana treba će više od građanskog odgoja u školama. I kako to u stvarnosti funkcionira? Pa do sada je 40 brava potrgano.
života, ali to je naš narod, šta možemo. Većina ljudi to prihvaća normalno, no međutim neki jednostavno ne shvaćaju da je to obveza građana odvajanje smeća. Sami sebi radimo probleme, jer na taj način poskupljuje sve ono što radimo. Prošle godine smo platili 160.000 kuna kazne zbog neodvajanja, pretprošle 188.000 kuna, sve iz proračuna grada Dugog Sela, iz novca građana. U zgradama koje odvoz plaćaju karticama, tako uvijek ima ptica kukavica koje će umjesto da plate, radije svoje smeće podmetnuti susjedima koji taj sustav još uvijek nemaju. Cijelo Dugo Selo baca na smeće u naše kontejnere zato što vidimo po otpadu. Čak i suho lišće nam donesu baciti. Onda možete misliti koliko je sad. Dugoselci mogu koristiti vrećice kakve god hoće, no cijena za 20 litara otpada zapravo je ista kakva će tek biti u Zagrebu. Zapravo, to je i fair, zato što svako mora platiti koliko koristi. Mislim, bilo što. I vodu, i struju. I... Zagrebačka čistoća neće vam mjeriti količinu otpada. Ona će živjeti od prodaje vrećica u trgovinama. 4 kune za manju, 8 za veću. Što više kupite, to bolje. Reakcije Zagrepčana za sada se svode na strah od nepoznatog. Ne znam, penzionerima ne bude bilo lijepo toliko ni 8 kuna davati za vrećice, niti 4, ni 8, ja mislim. Skuplje ili jeftinije? Uvijek je skuplje. Uvijek. Znači, nikad ne očekujete promjenu na bolje? Ne. Pa neće, kako bi funkcionirala? Pa ko će da će ove kune za vrećicu? Ljudi skupljaju flaše. Ja mislim da ne bude funkcioniralo kao, nažalost, ništa kod nas. Sve gorije i gorije. Ako će se poštovati pravila, jeftinije. Ali ko će kontrolirati? Nije riješena kontrola svega toga. To je trebalo prvo riješiti, a cijenu je najlakše formirati. Ja bih preporučio gradonačelniku da još malo razmisli. Ja preporučam gradonačelniku ovakve polupodzemne spremnike, isto vrećice, ali na čip. Vele neki da su Japanci izmislili vrećicu od 20 litara u kojoj stane 40 litara. No tako se u nas do daljnjega ipak neće prodavati. Šalu na stranu, skepse naravno mnogo, jer 4 kune za jednu takvu vrećicu mnogima se čini previše. Uštedit će samo oni koji budu fanatično razdvajali i još zagriženije kompaktirali. Za neposlušne, veliki brat uvijek ima rješenje. Da, napokon ja sam poznat po tome što znam i vikati. Jednostavno sam rekao, hoću kamere. Prošli tjedan smo odlučili kupiti 8 kamera, pa ćemo se malo slikati. Znači, veliki brat će pratiti koliko smeća bacate? Pa u šali sam rekao, dajte mi zvučnik, ja sam inače stomatolog, pa znam podviknuti, zjevajte. Tako bi na kameru rekao, big brother is watching you. Ne, kamerama nikako, zato što ljudi dolaze sa svih strana, ko će to pratiti? Ja nemam vremena biti na prozori stanova. Pa nešto ste ih vi snimati, nego kamere. A i onda ko će naći te ljude koji bace smeće? Gradonačelnik. Kako? Kako? Imat će OIB na sebi. A, nismo za kamere. Mi nismo za kamere. Nećete da vas veliki brat snima? Pa ne. Nadzorne kamere ili ne, stanarima će trebati oko sokolovo kako svi ne bi plaćali penale zbog onih koji ne mogu ili ne žele platiti. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Danas se obilježava 26. godišnjica vojno-redarstvene operacije Maslenica, prve velike oslobodilačke akcije kojom je u nešto manje od 3 dana oslobođen znatan dio zadarskog zaleđa, te su stvorene pretpostavke za ponovno prometno povezivanje juga i sjevera Hrvatske. Ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved uputio je zahvalu braniteljima sudionicima akcije. U Zadru su postavljeni vijenci na središnji križ na gradskom groblju, a priređen je i vojni mimohod kroz grad. Iznimna zahvala svim hrvatskim braniteljima koji su sudjelovali u operaciji Maslenica prije 29 godina. Na poseban način zahvala obiteljima koje su izgubile svoje najmilije kao hrvatske branitelje, pripadnike Hrvatske vojske i policije. Vojno-redarstvena operacija Maslenica je prekretnica u Domovinskom ratu. Snažna poruka prvo našemu narodu da je naša hrvatska vojska i policija, naše oružane snage, kadre osloboditi svaki pedalj naše zemlje, poruka cijelom svijetu da smo izgradili snažnu oružanu silu, a posebno poruka neprijatelju da ćemo to učiniti kao što smo to učinili 95. godine izlaskom na državne granice u vojno-redarstvenu operaciju Oluja, a 98. godine mirnom reintegracijom i u Vukovar. Je li na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića planiran atentat?
On tvrdi da jest, a za večeras u 21 sat najavio je obraćanje naciji, kako je rekao, ekskluzivne lokacije. Napad je prema informacijama koje su se pojavile, a koje je objavio ministar unutarnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin, bio planiran za mjesec veljaču. Rekao je kako postoje operativne informacije da je jedna kriminalna skupina imala za cilj atentat na Vučića. Vulin kaže da je te informacije MUP Srbije dobio od jedne države članice Europske unije preko Europola. Ministar je objasnio da se grupa sastoji od državljana različitih zemalja, a da je na čelu crnogorski državljanin, jedan od vođa takozvanog kavačkog klana Radoje Zvicar. Do sada se Vučić nije oglašavao ovoj temi, no na Instagramu je objavio fotografiju s poruku "Nema povlačenja". Na čelu ove kriminalne organizacije nalazi se crnogorski državljanin Radoje Zvicar, za kim je Srbija već raspisala poternicu, organizator, jedan od vođa kavačkog klana, odgovoran za šverc i ilegalnu prodaju narkotika, ali i organizaciju i naručivanje više ubistava koje su počinjene na teritoriji Republike Srbije, Crne Gore, ali i drugih zemalja. Vojna koalicija koju predvodi Saudijska Arabija zanijekala je da je gađala zatvor kojim upravljaju pobunjenici u Jemenu, pri čemu je ubijeno najmanje 70 ljudi. Koalicija koja 2015. vojno intervenira u zemlji zahvaćenoj ratom, kaže da je krajnje ozbiljno provjerila informacije prije nego su zaključili da su neutemeljene. Saudijska Arabija je na čelu koalicije muslimanskih zemalja, među kojima su i Ujedinjeni Arapski Emirati, koja pomaže snagama jemenske vlade u borbi s pobunjenim hutistima koje podupire Iran. Koalicija u priopćenju ujedno ističe da zatvor nije na popisu zabranjenih ciljeva UN-a. Zatvor u Sadi, uporištu pobunjenih hutista na sjeveru, bombardiran je usred noći, pri čemu je poginulo 70 osoba, među kojima i nekoliko djece, a ranjeno ih je barem 150. Broj žrtava vjerojatno je i veći jer još traje potraga u ruševinama. Za sad nije poznato tko su bili zatvorenici ni koliko ih je bilo, no nevladine organizacije navode da je riječ o migrantima iz Afrike. Bolnica ne može ni primiti sve ozlijeđene. لا تستطيع المستشفيات في صعدة مثلا أن تستقبل هذا العدد الكبير اليوم نحن أمام ما يقارب من 62 من الجثث التي نقلت إلى مستشفى الجمهوري في صعدة ونحن أكثر من 138 جريح اليوم أغلبهم عناية مركزة طبعا بينما المستشفى لا Prva pošiljka američkog paketa sigurnosne potpore Ukrajini u vrijednosti od 200 milijuna dolara stigla je u Kijev, priopćilo je američko veleposlanstvo. Isporuka je uslijedila nakon ovotjednog posjeta američkog državnog tajnika Blinkena Kijevu u jeku zabrinutosti Ukrajine i zapadnih saveznika zbog desetina tisuća ruskih vojnika na granici. Rusija i dalje niječe planiranje nove vojne ofenzive. Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski na društvenim mrežama poručio da je zahvalan američkom predsjedniku Bidenu za, kako je napisao, dosad neviđenu diplomatsku i vojnu pomoć. Rusija je jučer zaprijetila Zapadu najozbiljnijim posljedicama nastavi li ignorirati njezinu legitimnu zabrinutost zbog vojnih pojačanja SAD-a i NATO-a u Ukrajini i na ruskim granicama. To stajalište preneseno je američkom državnom tajniku Blinkenu, koji se u Ženevi sastao s ruskim kolegom Lavrovom. U međuvremenu građani Ukrajine u blizini granice strepe zbog neizvjesne budućnosti. Ja stараюсь об этом не думать. Надеюсь, что все будет хорошо, верю в лучшее. Все-таки лучше не нагонять раньше времени панику, а смотреть уже по ситуации, решать по ходу дела. Нет, бежать нет, ни в коем случае. Я здесь родился, я здесь вырос, и в любом случае я буду здесь. И если придется, как бы, встать в оборону, все как бы... Новости, все, ну, мне не кажется, никак, у меня не укладывается в голове, что это возможно. Vremensku prognozu pripremio je Bojan Lipovšćak. Mlazna struja brzine 260 km na sat na visini od 10 km podijelilo je vrijeme nad Evropom na dva velička barička sustava, ciklonu i anticiklonu. Azorska anticiklona dominira nad Velikom Britanijom i Zapadnom Europom, a nad Istočnom Europom i Zapadnom Rusijom je ciklonalni poremećaj koji se vrlo sporo premješta prema jugu.
nad naše područje prodire manja količina hladnog, nestabilnog zraka koji se brzo premješta prema jugoistoku i uzrokuje dinamične promjene vremena. Sutra prognoziramo unutrašnjosti umjereno i pretežno oblačno, mjestimice s malo snijega, a u zapadnim krajevima poslije podne moguća i susnježica. Na Jadranu sunčano, uz promjenjivu na oblaku, puhat će tramontana i bura. Ujutro hladno, uz mraz, temperature u unutrašnjosti od minus 7 do minus 2, a na Jadranu od minus 2 do 3, na otocima oko 5. Poslije podne u unutrašnjosti i dalje hladno s temperaturom između 0 i 4, na Jadranu toplije uz 8 do 11 stupnjeva, u zavjetrini i na suncu ugodno za boravak. U ponedjeljak prije podne moguće slab snijeg, uglavnom još u središnjim i zapadnim krajevima, ali i malo hladnije. Do sredine tjedna stabilizacija vremena uz jak jutarnji mraz, a od srijede temperature u manjem porastu. Na Jadranu hladno s temperaturom oko 4, a danju promjenjivo oblačno uz dosta sunca, ali vjetrovito. Puhat će vjetrovi sjevernog kvadranta, tramontana i bura. Doviđenja i pratite nas na informacijskim kanalima i društvenim mrežama. Toliko u Dnevniku. Ostanite uz naš program, kao što sam najavio. Slijedi emisija Impuls iz 2020. godine posvećena Parnom valjku, u kojoj možete pogledati intervjue sa Husseinom Hasanefendićem Husom i danas, nažalost, preminulim Akijem Rahimovskim. Pratite nas i na portalu i društvenim mrežama. Doviđenja.